Dragi naši prijatelji koji nas redovito pratite na ovom YouTube kanalu Istraživača Biblije u Hrvatskoj i draga naša braćo i sestre, evo vrijeme je za naše e, današnje zajedničko proučavanje Biblije, to je naš biblijski studij. E, mi trenutno proučavamo otkrivenje, četvrto poglavlje. E, došli smo znači, do e, zapravo kraja poglavlja, danas ćemo zajedno evo razmotriti preostale redke dakle 9. do 11. pa za sam početak bi evo eh, htio da pročitamo onda ta tri redka zadnja znači 9. 10. i 11. iz četvrtog poglavlja otkrivenja i tu kaže tekst i kada god ta bića daju slavu i čast i hvalu onomu koji sjedi na prijestolju onomu koji živi u vijeke vijekova, 24 riješi ne padaju pred onim koji sjedi na prijestolju i klanjaju se pred njim koji živi u vijeke vijekova i odbacuju svoje vijence ili krune pred prijestoljem govoreći dostojan si gospodine primiti slavu i čast i moć jer ti si sve stvorio i po tvojoj volji sve jest i bijaše stvoreno ukratko rečeno dragi prijatelji i braćo i sestre poruka ovdje je da kaže kada god ili uvijek četiri bića slave Boga glasom i pjesmom dvadeset i rješine također se pridružuju melodičnom refrenu da tako se izrazim oni ne pjevaju bez prestanka sa beskrajnom ritmičkom pravilnošću ili uzaludnim monotonim ponavljanjem. Ne, e, nego umjesto toga četiri bića i 24 starješine uvijek su budni, uvijek na oprezu da daju primjerenu i periodičnu pohvalu kad god i gdje god je prikladno različitim dijelima božanstva, posebice onima koja su povezana sa zemljom, onima koja utječu na sudbinu nacija i oblikuju tijek povijesti. Doista je riječ istinita, braćo i sestre i prijatelji. Proročanstvo je unaprijed napisana povijest, a povijest je ispunjeno proročanstvo zanimljivo je primijetiti da je autokratska, da tako to nazovem, autokratska vladavina 24. starješene apsolutna i nefleksibilna. Njihova uloga bogoštitnika, ajde nazovimo ih tako, je podložnost božanskoj volji i zadovoljstvo, kao što je prikazano, vidite ovdje, odbacivanjem svojih kruna, to jest bacanjem kruna, e, znači k prijestolju. Ova pokornost je sasvim u redu, zašto? Jer starješine, ili rekli smo to su knjige starog zavjeta, koje predstavljaju gospodinove jehovine proročanske izjave svoj kraljevski položaj ili zakonski autoritet prvenstveno duguju onome koji sjedi na prijestolju ovo je vrlo figurativna slika ova scena koja prikazuje skladan i divljenja pun pristanak i božjih svojstava i kanona drevnog svetog pisma P znači pristanak na što na Jehovina pravedna djela popraćeno njihovom bujnom refleksivnom radošću u spoznaji vječnosti božanske službe i posljedično vječnog jamstva božanske milosti, što uzdiže srce nas kršćana i misli iznad na razinu uzvišenosti. I uistinu je ovo, braćo i sestre, prikladan uvod u dramu Prijestolne dvorane, dakle te vizije, u petom poglavlju. E, sad ćemo ići ovako ovoga to raščlaniti, ta tri redka, na manje dijelove, pa ćemo ih onda proanalizirati. E, ovako, idemo najprije deveti redak ponovno pročitati. Kaže, i kada god ta bića daju slavu i čast i hvalu onomu koji sjedi na prijestolju, onomu koji živi u vijeke vijekova. I te ovaj izraz kaže i kada, i kada u tom budućem vremenu ta bića daju slavu i čast i hvalu onomu koji sjedi na prijestolju. Naime, jednom kada se uspostavi miroljubivo kraljevstvo i spoznaja o gospodinu Bogu prekrije zemlju kao što vode prekrivaju mora, sva će božja svojstva doći u fokus svijeta koji će se tada osvrnuti unatrag u vremenu da vidi isprepletene funkcije božjeg karaktera utisnutog u povijest vidite uh, zatim će svjedočanstvo ovih živih bića kako ovdje piše, dati slavu, znači sjaj, jasnoću, čistoću kamena jaspisa, sjaj, slavu. I kaže čast, razumijevanje dopuštenja zla pokazat će da je Božje djelovanje bilo časno, pošteno. I kaže hvalu, hvalu sve je zajedno radilo na dobro. Onomu koji sjedi na prijestolju, kaže. Onomu koji živi, pasta šta piše, onomu koji živi u vijeke vijekova. Ova mala rečenica puna je obećanja o onome što će doći. U biti se kaže, ono što je učinio do ove točke, sada očitovano da pokaže koliko mu slave, časti i hvale dugujemo. To je samo početak. <laughs> to je samo početak. Vječnost nas čeka. Ovo je samo početak. Vječnost nas čeka. Jel? Šta znači, ćemo tek onda budućnosti, koji ćemo tek budućnosti, znači čemu svih trebati odati jel? tu slabu čast i hvalu. Da. Idemo dalje na deseti redak. Najprej ćemo ga pročitati. 24 starješine padaju pred onim koji sjedi na prijestolju i klanjaju se pred njim koji živi u vijeke vijekova i odbacuju svoje krune pred prijestoljem govoreći. 24 starješine, dakle sve ukupno svjedočanstvo svih proročanstava, će pasti pred onim koji sjedi na prijestolju i klanjati mu se to je čin štovanja jel drugim riječima vaše sestre i sestri, prijatelji jednom kada se sva proročanstva ispune njihova točnost je što danak obožavanje danak onome koji ih je dao stoga mu se klanjaju, kaže tu. Padaju pred onim koji, kaže, živi jel, u vijeke vijekova. I kaže, jel, uh, odbacuju svoje krune pred prijestolje. Ovo je vidljivo priznanje koje pokazuje da je Kruna to je autoritet, kruna proroštva, autoritet od Boga. Prema drugoj Petrovoj 1,19 do 21 tamo kaže da su ljudi vođeni svetim duhom pisali. Ja? I vidite, braćo i sestre. Znači, ovo ne možete činiti sve dok se proročanstva ne ispune. Vidite. Sve dok se proročanstva ne ispune. Stoga je glagol, u stvari na, na grčkom tu zapravo kaže da će oni baciti, spračate, da će oni baciti svoje vijence pred prijestolje. To se tek treba desiti. Jel? I ovo je dio konteksta u stvari redaka 9 do 11. Sva budućnost, sva budućnost. Jel? Postoji srodnost u ovom izrazu, kada oni svoje vijence znači odbacuju pred prijestolje e, onome što piše u propovjedniku 12 7. Ajde da vidimo što stoji u propovjedniku 12 redak 7 propovjednik 12 redak 7 kaže tada će se kaže prah vratiti u zemlju kao što bijaše a duh će se vratiti Bogu koji ga je dao vidite to jest kada ljudi umru, prednost života vraća se darovatelju. Onda kada proročanstva umru simbolično, odnosno kada se ispune, njihova ob ovlast predviđanja, to su krune, ovlast predviđanja. Također se vraća onomu koji ju je dao. Stoga simbol e, bacanja kruna pred prijestolje govori što? Završili smo našu borbu. <laughs> Idemo dalje na 11. redak dostojan si gospodine primiti slavu i čast i moć jer ti si sve stvorio i po tvojoj volji sve jest i bijaše stvoreno kaže e, govoreći jel znači ovaj blagoslov e, od samo jednog retka je možemo reći sažetak svih riječi proroka jel i priznaje boga kao uh, izvor svega i jedinog pravog posjednika sve slave časti i moći uh, ono što želimo ovom prilikom braćo i sestre napomenuti i prijatelji ovoga u ovom uh, našem proučavanju naime Posve je moguće da ovo četvrto poglavlje postoji kako bi nam pomoglo da zadržimo perspektivu. Otkrivenje govori o Isusu. Jehova je u velike izvan vidokruga u većem dijelu knjige, čak i u većem dijelu Novog Zavjeta. Međutim, ovo poglavlje, četvrto, zajedno sa petim poglavljem, pokazuje da iako je Isus središte pozornosti cijeloga doba, ipak je bio Jehova Bog taj koji ga je stavio Isusa u taj fokus. Bog hebrejskih spisa nije izvan slike. On je i dalje vrhovni. On je napravio plan. On posjeduje ova svojstva. On dobiva zasluge. Ali sada u petom poglavlju on predaje veliku vlast svom sinu. Evo, braće i sestre, tim je završavamo onda četvrto poglavlje i u našem idućem video uratku ćemo započeti sa petim poglavljem, znači peto poglavlje otkrivenja. Evo, hvala vam svima na pažnji i neka gospodin Bog doda svoj blagoslov na misli koje smo evo i danas proučili.